Ugodan dan, on je ovako bio prekrasan do sada, barem na izgled, ali svakako svako od nas i nešto proživljava u tim danima koji na izgled mogu biti jako lijepi, pa ako je tako, vjerujem da s Gospodom je sve bilo lakše, ako je bilo i poteškoća, i tereta, i dilema. Naša služba njemu zasigurno je nešto što prodire duboko i donosi nove i perspektive i rješenja i nekad i nove sinergije. Pa evo, u ovom smiraju dana, iako je sunce još visoko, došli smo ovdje Gospodu reći da ga volimo i da smo spremni da nas on oblikuje. On je nebeski lončar, a mi smo glina. I hajde da ovo bogoslužje upravo i krenemo sa jednom molitvom da Bog po Duhu Svetome vodi, svakoga osobno dotakne. Nekad su tu velike razlike u onome što, s čim mi dođemo i što nam je potrebno. Neko dolazi sa slavopojom, neko dolazi pritisnut nekom teškoćom, neko dolazi zdrav da puca od zdravlja, neko dolazi opet sav slomljen, ne samo u duhu, nego i u tijelu. A Bog to sve vidi i zna. I On svakog, ne samo proziva po imenu, nego želi dotaknuti i učiniti djelotvornim ovih sat vremena ili koliko se već budemo družili. Pa i mi, otvorena duha, Bogu se poklonimo i dajmo mu priliku da nas on dotakne upravo s onim što nama treba. Našeg brata Boška, pastora Belomanastirskog, koji tamo čuva odstupnicu, ću zamoliti da nas povede u jednoj kratkoj uvodnoj molitvi. Možemo pognuti svoje glave. Amen. U nedjelju mi je jedna sestra rekla da želi dati svjedočanstvo, a ja sam zaboravio koja. I sad ne znam, tako je, sestra Krištof, dođite, pa evo podijelite što je Bog učinio u vašem životu. Ja sam se pokušavao tijekom dana sjetiti tko mi je to rekao i nisam baš uspio. Evo, pastor vam stari, vidite vi to. Ali, evo, radujemo se onome što Bog čini. Dobrodošli. Braćo i sestre, pozdravljam vas u našem najljepšem imenu Isusa Krista. Zaista
drago mi je što sam sad ovdje među vama i da mogu dati ovo svjedočanstvo i da podijelim s vama. Ja sam trebala za novu godinu, ali bila sam malo i prehlađena i hladno je bilo i pa sam evo odgodila za par mjeseci. Nikad nije kasno reći ono što je mi Gospod učinio i kroz što me je Gospod vodio. Hvala za svoje uslišene molitve i kroz što sam prošla, to samo Gospod zna. I stvarno je bio u kontroli, sve je držao i sve je vodio. I zahvaljujem se od svojim srcem ome Isusu i Spasitelju. I kako znate, bila sam bolesna dosta, mislila sam problemi s tomakom, nešto nije u redu, pa onda, pa dođe mi misao, pa to je rak već u stomaku, pa i dida ti je umro od raka u stomaku, pa ovo, pa ono, pa napravit ću ja pretrage, pa ovo, pa dobro, međutim nisam imala vremena toliko za pretrage, bolovi su bili više, dobro, ajde sad nisu bili baš toliko nepodnošljivi, ali bilo je dosta. Dva put su me vratili sa hitne kući, upala mjehura i pi tableta i dođi ponovno za 3 tjedna. Međutim, čerka kad je vidjela da temperatura ne prolazi, odvezli su me nakon 2 tjedna i moja liječnica kad je mene vidjela i zelenu i blijedu, kaže imate unutarnje krvarenje i ajde odmah u bolnicu. Sedimentacija je bila preko 100, 103 mislim, a hemoglobin mi je bio pa između 70 i 80, tako da već je bilo je stvarno na samoj granici upale velike. Žučnjak je bio, žuč je bio kao žuč, kao kamenac, onda se napravio odmah ultrazvuk, onda su vidjeli da jeste žučni kamenac i onda tamo kad sam ležala, došla sam u bolnicu, odmah sam bila podvrgnuta na infuziju, normalno. Danima sam bila na infuziju, ja sam u bolnici ostala 22 dana. I infuzija. Dok se upala ne smiri, nema operacije. Bilo mi je, mislim, ono stvarno dosta teško, slabost je bila velika. I na CT-u, kad su napravili CT, onda su znali šta je. Žučnjak je bio uvećan na 14 cm, inače je 10, a kao žuč je bilo blizu, kamenac sam je bio oko 3 cm, što je se preprečio i stvarno velike probleme. I bio je sve ugnojeno je bilo. I tako na toj infuziju, jedan dan sam mislila, pa Gospode, vodili su me na snimanje srca, pa na pluća, pa kod anestezijologa i sad anestezijolog kad je vidio sve, kaže, pa vi morate, sad rade se sve pretrage, ne možemo još operaciju vršiti jer dok se upala ne smiri, ali morate prvo dobiti krv, jer ste preslabi za operaciju, tako da onda su anestezijolog rekao 2 boce, dobila sam i 3 doze krvi. To je u petak sve bilo, u srijedu mi je bilo dosta loše prije operacije same, a već sam bila 7 dana u bolnici, bilo mi je dosta loše i bila sam u licu kao bumbar, otekla sam, sva sam otekla od anestezije. I onda moja sestra došla, kaže, uf, ovo je dobro, oni su meni sami rekli, operacija bit će kritična i dosta teška i rizična. Ja sam se s tim pomirila. I eto u bolnici, sestri su me posjećivali i molile se i hvala svima. Međutim, nekako je to išlo i do operacije, ja sam i tu krv dobila i onda kao u subotu će me pred maj operirati, pa onda profesor kaže, pa prebukiran je zauzet, pa u ponedeljak, pa onda opet hoće u ponedeljak ili neće. Dobro, bila je i nedelja. Tu su bili meni, kažem, i brat je došao i sestra je rekla da sam se ja kao predala, da sam digla ruke, da sam, šta gospoda, da sam, kaže, brat, ja to ne verujem dok ja sad ne vidim, dok ja sve ne vidim. Došao je brat i mi smo tamo svima posvjedočili i on je molio i za mene i za ostalima, kaže, vidim ja da tu sve ide, da to sve Gospod drži pod kontrolom i da to sve ide nekako dobro i da se ja stvarno nisam predala. I nisam i Gospodu zahvaljujem za sve i molio je za mene, brat molio je tamo i za još neke osobe. Ova jedna gospođa rekla do mene, pa kaže, ja nisam videla takvog optimističnog kao što ste vi. A vi ste pentekostalci sasvim drugačiji, ko imate i mir. A ja sam rekla, Gospod me vodi. I kad, evo, posvjedočila sam. I nekad sam ovako znala, pa neću biti dosadna i napasna. Žene dođu, naprave operaciju i izađu van za 3. dan. Laseroskopski, a ja sam tamo danima i danima. I dobro, aj sad, kažem, ja se pomolim i sve. Kaže ova meni gospođa, jedna gospođu Janjo, reko molim, pa jeste molili? Reko jesam. A mislila sam baš ću onako tiho kao proročica Ana, samo ću usta otvarati da ne bude. Ali osjećala je ona da se mi molimo, kao i ona će moliti za sve i kako oče naši, šta ja znam, molit će za sve bolesne i tako. Dobro, kažem,
ajde onda u ponedeljak nekako idemo mi na operaciju i sve to dobro je prošlo. Hvala Gospodu, znam da su me došla, supru kad je došao, kad je vidio da me nema u sobu, da su me odvezli oko 10:30, on je se uspaničio malo i tako, ovaj. I prošla je operacija, sve je bilo u redu, međutim, tamo 5. i 6. dan nastale su komplikacije. I onda poslije te moje operacije, kad su oni mene dovezli u samu, u intenzivnu njegu, tamo je meni, preko mene je čovjek umiruje bez Krista. Ja se nisam nikad s tim suočila da vidim da mi neko umire bez Krista. I on dok je njemu srce radilo, samo on je skroz vikao spašavaj, spašavaj, zapomagaj. Mislim, ono kad sam pogledala u bolnici, kad dođu žene i idu na operaciju, nijedno, nema na novorođenog tamo. I samo, sinjoj kaže, samo se prekriži, prije nego što ideš u operacijnu salu, samo se prekriži. Dok sam išla na operacijnu salu, ja sam prije toga pjevala i slavila sam Gospoda i došlo mi je na srce da pjevam pjesmu Kako dobar nam je Isus. I ja, kaže ova gospođa, pa kako ova žena ide na operaciju, a pjeva, pa ja tako što nisam još ni vidjela, ni čula da neko ide na operaciju da pjeva. Ja kažem, slavim Gospoda. I tako došla sam ja iz te operacije, bilo je još do par dana dosta dobro. Na infuziju pa je bio i pastor i brat Zvonko i sestra Nada, bili su mi u posjetu, međutim, poslije toga me je uhvatilo kao padala sam u neku polukomu. Bila sam na infuziji, onda sam počela padati u neku polukomu. Ja kažem, i sjedili smo još za večer, počela sam već na pasiranoj hrani, to je bio 5. i 6. dan. Ja kažem ove gospođi Ani, joj, molim vas, ja padam u polukomu, hoćete mi vi mene odvesti do kreveta. Ja dođem do kreveta, ja sam sjela, ja sam počela Gospoda slaviti od srca, onako baš, mada je bila puna soba, uopšte ne bi obraćala pažnju. I onda kad sam bila malo kod sebe i tako žene pričaju, pa kako ovaj umire od ovoga, pa kako ovaj umire od ovoga, pa zašto to, pa kako se sad ne može izliječiti. Ja kažem, pa drage moje žene, pa naš život je u Gospodnjim rukama, pa on nam odlučuje kad će nas uzeti k sebi. Pa nije to u našim rukama i ne odlučujemo mi o našim životima. I ova kaže jedna, joj, da li ja nisam spreman da stanem pred Gospoda? Ja kažem, pa pred Isusa. Ja kažem, ma jesam. Ja sam joj svjedočila, rekao, Gospodo Nevenka, kad dođete iz bolnice, dođete kod nas u crkvu, zna ona. Jer joj je sestra udata tamo u Americi za jednog, metodističke crkve, pastor, da, iz metodističke crkve, zna ona, jer joj sestra je protestant i sve ona zna. I kad je brat molio i kaže ona, ma imam ja Krista, ali kaže, nisam ja spremna da spravim pred Isusa, ali ja znam da ću doći u nebo. Prvo ću ići na neki pepel i na neki žar i u čistilište, a onda ću doći kod Isusa. Mislim, nauke, mislim, stvarno onaj. I to stvarno kad je čovjek umirao bez Krista i kad je vikao, ja nisam onda više spavala cijelu noć. Stvarno nisam spavala jer stvarno bez Krista to je nešto. Dobro, bila je takva bolest, bio je pun krvi dok srce nije stalo i to je to, eto. I ja sam sestri rekla, padam u polukomu, a sestri je rekla, pa nemoguće, dobar vam je tlak. Međutim, meni je bio tlak dobar, ali je meni bilo željezo možda između jedan ili dva. Da li su mi krvi, sam toliko dok prođe operacija da me mogu malo srediti sve. I na kraju, eto, u stvari, šta je poslije još bilo? U mom organizmu je bilo toliko otrova, toliko toksina od infuzije i od anestezije. Bila sam i prije na operaciji, ali nisam imala tako nešto. Samo veliki okrugovi pred očima su mi bili. Ja, Gospode, pa sad znam, ako me želiš uzeti, evo, uzmi me. Ali da li sam ja nešto sad i sagriješila? Možda mišljima, možda nešto, pa i ne spavam po noći. Pa skroz sam se vraćala u prvu Ivanovu, pa Gospode, znam da sam spašena, ali opet neka nesigurnost je bila. I stvarno, i to sam toliko, otrov izlazi iz mog organizma danima. I ja, samo me je tušilo. Nisam mogla pola sata da zaspim, da se smirim. Skroz je morala biti bočica kraj mene, kraj voda, i kad me to uhvati da popijem si malo vode. Već sam i kući došla, još me tako to hvatalo. Bila sam stvarno onda preslaba. E sad, Gospode, ali dođe za oduh i kaže, ma ti si preslaba, nećeš ti moći doći do stana svoga gore. Pa, Gospode,
Sad šta je tu je, u zadnje vrijeme, baš u crkvi nisam, u bolnici nisam mogla moliti, samo par riječi i gotovo je skroz, tolika je slabost bila i sve. I kao stvarno padam u tu neku polukomu i polukomu i to me tako držalo 2-3 dana. I skroz sam ponavljala, ma sve je moguće onom koji vjeruje, sve je moguće onom, ja sam znala, Gospode, ja znam da ću ja početi moliti, da ću ja znati, da ću ja doći na svoje. I tako je bilo, da, dok sam došla kući na moju hranu i eto, hvala Gospodu, i popela sam se, i čerka je došla i iznenadila se. Ja sam mislila, pa dobro se, Gospode, ako baš sam toliko slaba, pa idem na selo u moju sobu, pa tamo nek me posluže, bilo ko, ili suprug, ili bilo ko. Ali eto, hvala Gospodu, došla sam i još me, kažem, to mi je tako par dana još držalo, da bi oni mene nazvali da ja dođem na snimanje srčanog miokarda, setografiju. Kažem, joj, pa ja sam sad došla, ja ne mogu, dobro, dođite kasnije. Ponovno me zovu da dođem iz bolnice. I ja kažem, joj, pa još sam slaba, još je 7. mjesec i toplo je moj. Kaže, dobro, ajde, nazovite vi u 9. mjesecu pa se dogovorite. I tako ja dođem, nazvanjem u 9., kaže, dođite u 10. Onda sam imala jednu s opterećenjem iz opterećenja 9. i 10. mjesec. To sam ja napravila tako. Pa kao nije baš dobro i na srce, e sad, to može biti to posljedica. I sad moj kardiolog meni kaže, pa nisu dobri, nešto bajpasi možda jesu i začepljenje, imam novo i oko srca i sve. Jeste kad pravili ultrazvuk srca? Pa nisam nikad pravila, pa napravit ćemo ultrazvuk srca. I tu smo napravili ultrazvuk srca da bi mene kardiologinja rekla, imate srčani zarastak. Rekao, Gospode, sad to sve još i ovo, pa ako je angina pektoris i srčani zalistak, pa sve je sad u tvojim rukama. I stvarno, Gospode, dok me ne pozoveš gore, ja želim ti vjerno služiti i odano i moliti i slaviti. I bila sam pozvana na koronarografiju, sve sam pripremila, krv izvadila, nalaz i svi po... Večera Gospodnja je bila 7. ja 8. trebam ići u bolnicu. Dobijem popodne temperaturu i upalu grla. I dobro, ostala sam kod kuće na antibioticima i hvala Gospodu. I sad sam predala ponovno da me pozovu, oni su rekli 6. ili 7. mjesec koronarografija. Gospode, sad stvarno moj život je u tvojim rukama i što god ti odlučiš, jer ja eto sad slušam još liječnike, oni su predložili, ja nisam tražila ništa, oni su predložili i Gospode, nek se tvoja volja vrši u svemu. Eto, toliko, sad znam da još jedna je bolest, prisutna nova, ali Gospode, hvala ti za sve, i za dobro, i za loše, i za zdravlje, i za bolest, i sve mi od tebe to znam, i sad sam sigurna da sam spašen, da sam dijete Bože, da sam nanovo rođena, i slava Gospodu za sve. Evo, toliko od mene, hvala. Hvala, sestra Janja. Hvala vam. Hvala vam. Poslanici Filipljanima čitamo sljedeće riječi. Samo se vladajte dostojno Kristove radosne vijesti, da ja, bilo da dođem i vidim vas, bilo da budem odsutan i čujem o vama, mognem utvrditi da stojite čvrsto u jednom duhu, da se ujedinjeni i jednodušno borite za vjeru radosne vijesti i da se ni u čemu ne strašite protivnika. Primjećujete da se tu govori o jednodušnosti, u jednom duhu, ujedinjeni, 3 puta se ponavlja. Ja sam našao na Fejsu jednu zanimljivu ilustraciju. Radi se o karikaturi, ali vrlo ilustrativno i snažno govori o važnosti jedinstva. Pa pogledajte, mislim da 1 minutu traje. Oh.
Bog je to znao i prije nas, jel tako? Pa nas je evo okupio u crkvi njegovoj. I zato se nemojmo izolirati nikada, nego dozvolimo da ono što nam je Bog podario, da zajedno učimo u grupi i zajedno odrastamo. Prije nego što pjevamo nekoliko još važnih informacija, ja ću vam pročitati, vjerojatno ste to čuli i možda i vidjeli već, prikupljaju se potpisi udruga U ime obitelji, poslali su i nama dopis, i pročitat ću vam nekoliko samo rečenica da znate o čemu se radi. Brak i obitelj su osnovne jedinice društva kakvog poznajemo. Ove ključne institucije podvrgnute su velikim iskušenjima kojima se želi promijeniti njihova struktura, brak, dakle žena i muškarac. Stoga vas pozivamo da se pridružite građanskoj inicijativi U ime obitelji, koja okuplja pojedince, obitelji, građanske udruge, pokrete, sve koji drže da je brak jedino zajednica žene i muškarca. Ova građanska inicijativa dobila je potporu svih većih vjerskih zajednica u Republici Hrvatskoj. Cilj nam je kroz zajedničko djelovanje osigurati raspisivanje referenduma kojim će se u Ustav Republike Hrvatske unijeti odredba da je brak jedino životna zajednica žene i muškarca. Smatramo da brak kao zajednica žene i muškarca proizlazi iz vrijednosti, kulture, tradicije našeg naroda, da je važan dio nacionalnog identiteta, te treba imati trajnu zaštitu Ustava Republike Hrvatske. Referendumsko pitanje glasi: jeste li zato da se Ustav RH unese odredba po kojoj je brak životna zajednica žene i muškarca? Ciljevi referenduma su osigurati da Ustav i zakoni Republike Hrvatske definiraju brak jedino kao životnu zajednicu žene i muškarca, jamčiti zakonsku zaštitu djece, braka i obitelji, te spriječiti izjednačavanje istospolne zajednice i braka, zaštititi djecu od usvajanja od strane istospolnih parova, učvrstiti pouzdanje svima koji cijene opće ljudske vrijednosti, da zajednički možemo donositi pozitivne promjene u hrvatskom društvu. Za raspisivanje referenduma potrebno je prikupiti najmanje 375.000 potpisa građana u roku od 15 dana. Potpisi će se prikupljati od 12. do 26. 5. na više od 2000 mjesta na području Republike Hrvatske. Dakle, evo, nisu ovdje spomenuli, ali naš glavni razlog zašto ja vama to čitam, jeste da ovo nije samo kulturno ili tradicijsko pitanje, nego biblijsko pitanje. I zato, evo, sve vas koji želite, evo, želim potaknuti da se slobodno po savjesti tu izjasnite. Mislim da je najbliži punkt tu u Donjem gradu kod dječje kazališta. Dakle, mi nećemo nikom određivati, niti određujemo političke orijentacije, ali ovakva pitanja jesu pitanja između ostalog i crkve, jer tu svi vjerujemo da evo, se tu možemo složiti, da vidimo da je to ono što Biblija, Sveto pismo kaže. I dakle, evo, to sam htio da znadete. U subotu je konferencija za sestre, prijavljeno je 20 žena. Vi sestre koji imate prijevozno sredstvo, javite se poslije službe i sestri Jasni da znamo vidjeti koliko auta imamo i što još moramo učiniti vezano uz to. Pozdravlja vas i obitelj Telman, Lidija i Greg. Greg još nije završio svoj doktorat, ali planiraju doći i puno vas i srdačno pozdravljaju. Molimo i za brata Jozu, Josipa Moguša. On je ponovno u bolnici, pogoršala se situacija i stanje, pa vi koji ga znadete i želite ga obići, on je na kirurgiji 3. kat na poluintenzivnoj, ali ako ne možete, svakako molite u svojoj tajnoj klijeti za njega. A sada ustanimo, otpjevat ćemo 3 pjesme, a potom dolazi naš brat i profesor David Kovačević, koji će nam donijeti večeras poruku iz Božje riječi. Thank you.
sjedimo. Dobro večer. Drago mi je da, u stvari, po satu bi trebalo biti večer, ali dan je ovdje još uvijek. Drago mi je što ovo poslijepodne mogu biti ovdje zajedno sa vama i što zajedno možemo čitati Božju riječ, razmišljati o njoj i tražiti Gospodina, tražiti Duha Svetoga kojemu smo pjevali da nam progovori. Amen. I evo, prije nego li išta kažemo, ja vas pozivam da otvorimo Božju riječ, da ju otvorimo u svi koji imamo ovdje Bibliju ili Evanđelje, da ju otvorimo u Evanđelju po Luki, 4. poglavlju, od 1. do 15. retka. Dakle, Evanđelje po Luki, 4. poglavlje, od 1. do 15. retka. Pisana Božja riječ na ovome mjestu kaže: Isus se pun Duha Svetoga vratio s Jordana i Duh ga 40 dana vodio pustinjom, gdje ga iskušavao đavo. Tih dana nije ništa jeo, te kada oni istekoše, ogladnje. A đavo mu reče: Ako si sin Boži, reci ovome kamenu da postane kruhom. Isus mu odgovori: Pisano je, ne živi čovjek samo o kruhu. I povede ga đavao na visoko mjesto, te mu pokaza odjednom sva kraljevstva zemlje i reče mu: Tebi ću dati svu vlast i slavu njihovu, jer meni je dana i kome hoću, dajem je. Ako se dakle pokloniš predamnom, sve je tvoje. Isus mu odgovori: Pisano je, klanjaj se Gospodinu Bogu svome i njemu jedinome služi. Povede ga u Jeruzalem i postavi na vrh hrama i reče mu: Ako si sin Boži, baci se odavde dolje, ta pisano je, anđelima će svojim zapovjediti za tebe da te čuvaju i na rukama će te nositi da se gdje nogom ne spotakneš o kamen. Odgovori mu Isus: Rečeno je, ne iskušavaj Gospodina Boga svojega. Pošto iscrpi sve kušnje, đavao se udalji od njega do druge prilike. A Isus se u snazi duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svojoj okolici i slavljen od sviju naučavaše po njihovim sinagogama. Dođimo u molitvi kratko pred Gospodina. Gospodine i Oče naš, skupili smo se ovdje u domu molitve na Tvoj poziv, Gospodine. Tebe, dobroga pastira, koji nas zoveš da dođemo zajedno, kao što je bilo rečeno ovdje u početku, da dođemo zajedno da bismo čuli Tvoj glas. I Gospodine, mi sada molimo ovu riječ koju smo čitali, neka Duh Tvoj sveti, koji je vodio autore i pisce koji su je pisali, neka vodi sada i nas, da je možemo razumjeti, Gospodine naš, da riječi Tvoje postanu život u nama i da po njima, Gospodine, možemo živjeti. Jer ne živi čovjek samo o kruhu, nego svakoj riječi koja izlazi iz Tvojih usta, Gospodine. Molimo ovo u Tvoje ime, u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amen. Nedjelja koja nam slijedi. Ne znam da li neko zna, vjerujem da pastor zna. Nedjelja koja slijedi, 19. svibanj, je nedjelja koju nazivamo nedjelja duhovi, tako je, duhovi, ili neki kažu Pentekost, neki kažu pedesetnica. U stvari, u narodu se kaže duhovi, jel? Iako mogli bismo govoriti o značenju te riječi, na što ona u stvarnosti ukazuje. Postoji ova druga riječ, pedesetnica, ali postoji riječ koju mi češće koristimo, a to je Pentekost. Zašto to spominjem? Spominjem to zato jer
Nadam se i htio bih da ovaj tekst koji smo sada čitali, da on na neki način bude uvod u ono što vjerujem da slijedi u nedjelju. Spominjati se Pentekosta kao događaja koji se dogodio u prošlosti je dobro. I u stvari to je važno. Važno je za nas kršćane. Zašto? Zato jer ne postoji kršćanski život bez Duha Svetoga. Život koji se živi bez Duha Svetoga, to nije kršćanski život. Jer on nije niti nastao od Gospodina, dakle od Duha Svetoga, onda ni ne može biti kršćanski život. Ok, dolazi nam nedjelja Pentekosta, ali Davide, kakve veze Isusove kušnje u pustinji imaju sa Pentekostom? Pa ja vjerujem da svim budnim čitateljima i slušateljima Božje riječi nisu ovdje promakla tri važne elementa iz našega teksta. Prvi reda koji čitamo, kaže: Isus se pun Duha Svetoga vrati odakle? Sa Jordana. I kaže onda dalje naš tekst u drugom retku: i Duh ga odvede u pustinju. I nisam slučajno čitao i ovaj 14. i 15. redak, iako je to na izgled odvojena cjelina, ali u stvari nije. Jer u 14. retku se kaže: nakon svega toga, zanimljivo je, Isus se ponovo u snazi duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svojoj okolici. Zanimljivo mi je ovo bilo čitati. Isus je otišao u pustinju da ga đavo kuša. I pogledajmo, dragi u Kristu. On se nije vratio na neki način sa manjkom duha, nego on se vratio ponovo, kao sa Jordana, u snazi duha. I onda je otišao dalje. Otišao je propovijedati. U stvari, ove kušnje u pustinji su na neki način bila priprema za službu koja slijedi. Nekada mi kada govorimo o osobi Duha Svetoga, mi ga često spominjemo na neki način kao da ga primjećujemo samo u životu apostola. Jel da? Pa nam je onda logično čitati Djela apostolska, drugo poglavlje. Ali ono što bih htio da primijetimo danas, Duh Sveti, on je aktivan od samih početaka stranica Biblije. Gdje ga najprije nalazimo? U knjizi Postanka. U stvaranju svega što vidimo okolo. Kaže: Duh Boži je lebdio nad vodama. I dalje u nastavku, kroz cijelo sveto pismo, u životu izraelskog naroda, Duh je prisutan. U službi proroka, tko je nadahnjivao proroke? Duh Boži je nadahnjivao proroke. I dalje, dakle, logično, imamo ga u djelima apostolskim, imamo ga u poslanicama. Ali ono što želim da danas primijetimo, da primijetimo na koji način je Duh Boži prisutan u Isusovom životu. Dragi u Kristu, ako išta može i treba biti model za kršćanski život, onda je to Kristov život. I mi sada u ovome događaju imamo početak Isusove službe. Početak Isusove službe koji na izgled počinje na jedan čudan način. I to bih htio da ovdje uočimo. Naš prvi redak, vratimo se na prvi redak 4. poglavlja. Prvi redak kaže: Isus, dakle, je osnažen duhom, vratio se sa Jordana. Isus se osnažen duhom vratio sa Jordana. Na što u stvari ukazuje taj prvi redak? On u stvari ukazuje na ono što se dogodilo prije ovoga događaja. Prije ovoga događaja dogodilo se što? Dogodilo se krštenje, ali tako? Isus je bio kršten. I za vrijeme toga krštenja dogodilo se nešto fantastično. Duh Boži silazi u obliku goluba na Isusa.
I čuje se glas sa neba koji kaže: ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Dakle, događaj u pustinji nas vraća, vraća nas na događaj na Jordan. Što imamo na Jordanu? Imamo Isusovo krštenje. Htio bih da na trenutak promotrimo taj slijed događanja. Dakle, nakon krštenja Isus odlazi u pustinju. Kažite mi, što ljudi u našem narodu, bilo je ovdje spomenuto, naša hrvatska tradicija, baština. Gdje ljudi idu nakon krštenja? Što ste rekli? Jesti i piti. Idu na takozvane krstitke, jel? I to je baš ovaj slika. Slika, je li to slika kršćanskog doma? Kako izgleda? Puna kuća. Puna kuća ljudi, dobra glazba. Dobra, nadam se da je dobra. Piće, hrana. Nadamo se da i dijete tu. A gdje Isus ide nakon krštenja? Je li Isus ide sa svojom obitelji, da i on proslavi svoje krstitke? Ne. Isus ne ide da koristim taj termin, krstitke nakon svoga krštenja, već Isus odlazi na jedno čudno mjesto. Jedno jako čudno mjesto. I kako? Jel on čeka? Evanđelist Marko ovdje koristi jedan važan termin kada uspoređujemo Evanđelje po Marku, prvo pogled, 12. redak. Marko kaže, Marko je hitar. On kaže, i odmah u istom trenutku duh ga nagna u pustinju, kao da ga je otjerao. Zamislite, duh koji je sišao na njega na krštenju, otjera ga on u pustinju. Ja sam se dosta vremena u svome kršćanskom životu, kada sam čitao ovaj tekst, mučio sam se sa njim. Pa dobro, što će Isus na nekakvim čudnim, neugodnim i primijetimo beživotnim mjestima? Što će Isus na mjestima koja su oličenja zla i demonske prisutnosti? Uočimo, to su mjesta koja su oličenja zla i demonske prisutnosti. Što će Isus tamo? Ono što me još više čudi, što će Duh Sveti tamo? Duh ga je nagnao da ode na tako mjesto. Hajmo ovo pitanje postaviti na malo drugačiji način, na način koji bi nama možda bio ovdje a bliski. Što bi Duh Sveti radio, dragi u Kristu, u kafićima? Je li Duh Sveti ima posla u kafiću? Je li ima Duh Sveti posla na nekakvim poluosvjetljenim zabavama? Koncertima? Je li Duh Sveti ima mjesta tamo? Treba li Duh Sveti biti i na takvim mjestima? Treba li Duh Sveti biti tamo gdje se preprodaje droga? Treba li Duh Sveti biti kod bankara koji su nemilosrdni prema dužnicima? Ili u tvrtkama gdje se omalovažavaju radnici? O tome bruje vijesti. Ima li Duh Sveti mjesta u zatvorima? Ima li ga mjesta u raznim domovima gdje ljudi međusobno zlostavljaju jedni druge? Ima li Duh Sveti mjesta tamo gdje su prijatelji nevjerni jedan prema drugome, gdje ljudi ogovaraju jedan drugoga? Tamo gdje ljudi smišljaju svakojaka zla i pakosti. Kako bismo mogli nazvati ta mjesta? Pa to su mjesta oličenja zla i demonske prisutnosti. Mi Duha Svetoga obično smještamo u ambijent crkve.
I htio bi ovdje da primijetimo, tu ne griješimo nikako, u pravu smo. Ako Duh Sveti nije ovdje, onda imamo problem. Ali, ono što mi trebamo razumjeti jest da Duh Sveti svoju crkvu šalje upravo na takva mjesta. Duh Sveti ne želi samo ovdje nama govoriti da bi nama bilo lijepo. On nas želi poslati na takva mjesta. Ono što bih htio da ovdje primijetimo, Duh Sveti se nije zabunio kada je Isusa poslao u pustinju. To nije bila zabuna. Zašto? Zato, dragi u Kristu, što Duh Sveti ne bježi od problema. On upravo želi biti prisutan na mjestima očaja i u obremenjenim situacijama raznih vrsta. On želi biti tamo. Zašto? Zašto? Pa zato što se on želi suočiti sa zlom koje tamo postoji. Znate, kada razmišljamo o dolasku, o silasku našega gospodina na ovu zemlju, o njegovom utjelovljenju, što mi u tome možemo iščitati? A možemo iščitati Božju izravnu konfrontaciju sa problemima koji su ovdje, sa životvornim problemima. Naš Bog nije Bog koji ostaje negdje udaljen. Ne, naš Bog je Bog koji silazi tamo gdje postoje problemi. Zašto? Jer naš Bog je Bog koji ne napušta svoje stvorenje. I uočimo sad ovo. Duh Sveti, koji je bio na početku, koji je rekao neka bude, taj isti duh ne ostavlja svoje stvorenje. Nego on silazi dolje. I vidimo ga u službi našega gospodina Isusa Krista. On dolazi tome stvorenju koje je okovano zlo, smrću, nepravdama, raznih vrsta, neprijateljstvima, smicalicama, podmetanjima, ogovaranjima, raznim zbunjenostima, očajima i na kraju gubicima nade. Naš svijet je, nažalost, svijet bez nade. Mi živimo u svijetu bez nade. Otac šalje sina, kako? U snazi Duha Svetoga, da bi se izravno suočio sa problemom koji tamo postoji. Ono što bih htio da u vremenu koje imamo, ukratko analiziramo, čini mi se da nemamo puno vremena, već 7 sati. Dakle, Duh Sveti šalje Isusa u pustinju, da se izravno suoči sa tim zlom. I kroz ove 3 kušnje mi možemo iščitati kroz koje se susreće naš gospodin Isus Krist, možemo iščitati sa kakvim vrstama zla, u stvari Duh Sveti želi da se gospodin susretne na samome početku svoje službe. Sjetite se, to je priprema za njegovu službu. Ali prije nego li krenemo u samu analizu, ja bih htio da uočimo nešto vrlo važno u ovome tekstu. Promotrimo ove 3 kušnje. Ja ću ih samo ukratko navesti. Možete pratiti zajedno sa mnom. Od 3. do 4. retka mi imamo kušnju u kojoj đavo poziva gospodina da pretvori kamenje u kruh. Sljedeća kušnja je kušnja u kojoj đavo traži od Isusa da mu se pokloni i onda će mu on dati sva kraljevstva ovoga svijeta. I 3. kušnja ovdje je, đavo kaže, skoči sa vrha hrama jer će te anđeli ponijeti na rukama. Sada, budući imamo 3 kušnje, imam 3 pitanja. Tko može pretvoriti kamenje u kruh? Samo Bog. Tko može vladati cijelim svijetom? Samo Bog. Tko može skočiti sa vrha hrama i ostati živ? Samo Bog. To je obećanje za njega. Što možemo uočiti u ove 3 kušnje, dragi u Kristu? Ove 3 kušnje nisu usmjerene prema nekome drugome. Ove 3 kušnje su usmjerene direktno prema Isusu. Pazite kakva pitanja šta đavo pita Isusa. Đavo pita Isusa, ako si sin Boži, a što je glas sa neba rekao na krštenju? Ti si sin moj ljubljeni, u kome mi sam milina. Ove kušnje su bile usmjerene direktno prema Kristu. E sada,
Šta to nama znači? Pa to nama, dragi u Kristu, znači. Znate, kad đavo bude došao k nama, on neće reći, pogledaj u ove sjedačice ovdje. Ajde sad ih pretvori u kruh. Đavo nam neće reći to. Što će nama đavo reći? Kako će đavo nama pristupiti? Zna on kako će nama pristupiti. On će nam pristupiti tamo gdje smo mi slabi. Tamo će nam pristupiti. Ove kušnje su bile specifično usmjerene prema Kristu. Na sličan način, đavo dolazi nama, na onim mjestima gdje smo mi slabi. I gledajte, Duh Sveti želi da crkva bude aktivna u svijetu vani. Ali, kao što sam rekao i ranije, ove kušnje su bile Kristova priprema za službu. Prije nego li mi izađemo van, Duh Sveti najprije želi da se mi obračunamo sa problemima koji su u nama. To je mjesto gdje mi trebamo krenuti. I onda ćemo biti spremni. Da, kako? U snazi duha da idemo van i da se obračunavamo sa zlom, očajem i inim problemima koji su vani. Neka nam Gospodin u tome pomogne. Ajmo sada vidjeti, ukratko, ponovo ćemo promatrati kroz ove tri kušnje. Kako je ovdje u stvari zlo? Zlo u pitanju. Kako zlo vidimo konkretno u ove tri kušnje? Što možemo razumjeti iz njih? Pustinja u koju je Duh Sveti odveo Krista, vrlo lagano je moguće da se radi o pustinji koja se nalazi između pojasa Judeje i Crnoga mora. Mi sad ovdje, kada bi imali kartu, onda bi mogli vidjeti to, ali vjerujem da imate koji imate, jel, ova sveta pisma, imate kartu u njima. Recimo, znači, kako stoji položaj Judeje, Jeruzalem i tamo prema dolje, jel, južno prema Crnome moru, nalazi se jedan veliki pojas pustinje. Sada, ta pustinja nije bila pustinja od pjeska, nego to je u stvari bio svojevrstan kamenjar. Imali ste, dakle, oko sebe malene kamenčiće. Kamenčića. Taman u obliku lijepih pečenih kruščića. I kad vi pogledate, znate kak ona Fata Morgana, jel? Evo kruha svugdje oko vas. E, u takvoj situaciji đavo pristupa Kristu i što mu kaže? Ako si sin Boži, sad pretvori to kamenje u kruh. Ali kao da mu đavo u stvari kaže, Isuse, ako želiš da te ljudi slijede, pa upotrijebi svoju veliku moć i daj im ono što oni trebaju. Daj im materijalne stvari. Drugim riječima, kao da đavo sugerira Isusu ovdje da potkupi ljude i da ih na takav način pridobije za kraljevstvo. Zvuči li nam ova metoda potkupljivanja poznato? 19. koji nam slijedi nije samo dan Pentekosta, nego je i dan lokalnih izbora, je li tako? Nas se u ovo vrijeme potkupljuje na razno razne načine. I ljudi uspijevaju u tome. Zašto? Pa zato što mi živimo u kulturi straha. Kakvog straha? Straha pred gubitkom materijalne sigurnosti. Ljudi su svuda oko nas, u velikim problemima. Gdje je posao? Nema posla. Koliki danas, dakle, strahuju od gubitka posla? Od šikaniranja na tome poslu. Čujemo tim stvarima. E sada, u takvome ambijentu vrlo je lagano pribjeći metodama, pa daj mu kuvertu, ili ga pozovi na večeru, jel? Podmiti ga da on za tebe učini to i to, da bi došao do onoga što ti očajno treba. Ali Duh Sveti je poslao Isusa da se upravo takvoj metodi suprotstavi.
Kada Isus ovdje kaže, ne živi čovjek samo o kruhu, što u stvari Isus govori? Nitko istinski život neće naći u materijalnom dobitku. Promjena u našem društvu neće se ostvariti kroz materijalni dobitak. Kako će se promjena ostvariti u našem društvu? Ostvarit će se onda kada mi oko nas budemo vidjeli nove žene i nove muškarce. Kada budemo vidjeli nove djevojke i nove mladiće. Kada budemo vidjeli nove starice i nove starce. Kada budemo vidjeli nove djevojčice i nove dječake. Jer ti novi ljudi, zato je Duh Boži došao. Mi govorimo i sestra je ovdje spomenula. Ja sam novi stvor. To je ono što naše društvo treba. Dakle, ovdje vidimo jednu dimenziju zla koju možemo okarakterizirati kao materijalni probitak na pogrešan način. U drugoj kušnji đavo odvodi Isusa na vrh planine, jedne planine, i tamo je pokazao mu je sva kraljevstva svijeta. Te mu reče mu đavo u sedmom retku, sve će to biti tvoje ako mi se pokloniš. Na što to đavo nagovara Isusa? Isuse, ti si došao da budeš kralj. E, sad ću ti ja pokazati kako ti to možeš biti. Sve to moje. Ti dođi meni, pokloni se i ti ćeš, dobit ćeš sva ta kraljevstva. Ali što bi se dogodilo kada bi Isus to učinio? Isus bi u stvari, ono što ga đavo ovdje poziva, đavo ga poziva da učini kompromis s obzirom na njegov odnos prema ocu. Kako Isus odgovara? Služi jedino gospodinu Bogu svojemu i njemu se jedinome klanje. Znate, u životnim situacijama u kojima mi živimo, vrlo je lagano u životu učiniti kompromis da bismo ostvarili one ciljeve koji su nam nužni. Ali što mi u stvari trebamo? Dakle, ovdje imamo svojevrstan problem kompromisa. Kompromisa u životu. Što je suprotno od kompromisa? Suprotno od kompromisa je potpuno pouzdanje da naš Bog je dovoljan i da je On sposoban ispuniti svaku potrebu u našem životu. Ukoliko situacija kršćani danas čine kompromise na različitim razinama? Pa nije to ništa, samo jedan mali korak. I dobit ću ono što želim. Ali tko može ispuniti pravu našu potrebu? Može ispuniti samo naš gospodin. Dakle, ovdje imamo problem kompromisa. Treća kušnja od 9. do 12. retka. U trećoj kušnji đavo poziva Isusa da skoči sa vrha hrama. Ova kušnja je bila sa ciljem da se učini nešto senzacionalno što bi zadivilo ljude. Kakav je Isusov odgovor? Isusov odgovor je čvrsto ne. Ne možemo manipulirati Božjom moći kako bismo druge zabavljali. Senzacija donosi očaranost kratkoga vijeka. Koliko je danas ljudi očarano senzacijama i kićem raznih vrsta. Stara je poslovica. Kad kažem stara, onda mislim ovdje na rimsko doba. Što treba ljudima dati da bi bili zadovoljni? Dajte im kruha i igara. I svi su mirni. Ali to je mir dok nam ne usfali kruha i igara. Jel? To je taj kratkotrajni mir. Nažalost, danas se manipulira često puta i samim duhovnim manifestacijama. Na Pentekost se spominjemo manifestacija duha. Zašto su one tu? One su tu prvenstveno da njima damo slavu Bogu koji ima moć činiti stvari koje čini, na prvom mjestu i na drugom mjestu, da služimo braći i sestrama oko nas. Darovi duha nisu tu radi nas. Da ja kažem, evo ja imam ovaj ili onaj dar. Ne, moj dar je tu za moga brata i sestru. Dar je tek onda dar kada ja služim svome bratu i sestri. Kada moj brat i sestra ima koristi od toga. Tada je to dar Duha Svetog. I evo nas polako u zaključku.
Htio bih da u zaključku promislimo o dva pitanja. Dva pitanja koja na neki način mogu biti pitanja primjene. Na koji način sada sve ovo skupa što smo čuli možemo primijeniti u našem životu? Sjetite se da su ove kušnje bile specifično za Krista. Đavo će nama doći tamo gdje smo mi slabi. E sada, mi za taj trenutak trebamo biti spremni. Trebamo moliti Gospodinu, Gospodine, otkrij nam da razumijemo koja su to područja gdje smo mi slabi. Znate, često puta mi te stvari ne vidimo. Ja ovdje volim koristiti primjer djece, jer radim sa njima na vjeronauku. Znate, kad djeca kažu, vidi ga, pravi se važan. A taj koji se pravi važan, on kaže, ne, pa on to ne vidi. Pa ne pravim se ja važan. Ali svi oni znaju da se on pravi važan. U svojoj samoanalizi i traženju svoje slabosti, dobro je doći Gospodinu i tražiti, Gospodine, otkrij nam, ali i pitati svoga brata i sestru. Reci mi, brata i sestru, gdje ti vidiš, gdje ti misliš da sam slab? Gdje misliš da bi stvari trebao mijenjati? S obzirom na ove tri kušnje koje smo imali, možemo razmišljati i kroz ove tri dimenzije, kroz dimenzije materijalnog probitka, kroz dimenzije kompromisa u našem kršćanskom životu posebno i kroz ovu dimenziju senzacije. Materijalno, što su prave vrijednosti u našem životu? Kada bi nas neko pitao, odnosno kada bi vas neko pitao, što ti je najvažnije u životu? Što je najvažnije u tome životu? Što bi odgovorio? Kompromisi. Činimo li mi određene kompromise u našem kršćanskom životu da bismo ostvarili neke svoje ciljeve? Svako od nas ima ciljeve. I dobro je da ih imamo. Život bez ciljeva, bez planova, kakav je život? Ali znate što je tu bitno? Bitno je kako ćemo ostvariti te ciljeve. Da li se mi u tim ciljevima uzdamo u svoje sposobnosti ili u sposobnosti drugih koji bi nam mogli pomoći, ili se uzdamo u Boga i mislimo da je Bog dovoljan i da ne moramo učiniti kompromis. Senzacija. Čime si, sestro i brate, očaran u svome životu? Je li to ljubav prema Isusu ili prema nečemu drugom? Trebamo se ispitati. Svako od nas treba analizirati sam sebe. I na kraju, brate i sestro, nakon te samoanalize, Gospodin te negdje želi poslati. Očaj i nevolja je svuda oko nas. Gdje ti možeš pomoći? Gdje bi Duh Sveti tebe mogao poslati? U kakvu pustinju oko tebe Gospodin bi mogao poslati. I gdje te Duh Sveti treba? Zašto? Zašto te treba? Pa upravo da bi na tim mjestima zasvijetlilo Božje svjetlo usred tame ovoga svijeta i usred očaja ovoga svijeta. Neka nam Gospodin pomogne da njegova riječ po snazi njegovog duha postane životvorna u našem životu. Neka njegovo ime bude blagoslovljeno. Amen. Pozivam sve da se pripremimo za nedjelju, za Pentekost. Imamo dvije službe, ujutro i popodne, onda je i prigodan koncert, pa vas pozivam da i pozovete druge. I još jedna radosna vijest koju smo propustili reći, a to je da je obitelj Bohal, Jeremy i Petra dobili četvrto dijete, malog Davida, Petra. I evo, čestitamo još jednom obitelji. Na samom kraju, svatko ovdje će dobiti jednu knjigu, poklon knjigu. Radi se o Davidu Wilkersonu i novoj knjizi, koja se zove Ljubljeni, riječi nade i utjehe za ovo uznemirena vremena. Bio sam u subotu, kako sam već govorio, i u Zagrebu, posjetio sestru Olgu, Ilen i Esteru, koja radi Put života,
I ona mi je dala knjige i rekla da uz pozdrav da vam to dam. Rekla je da najbolje da ne prodajemo, nego da to bude ovaj puta poklon. Ja ovdje imam jedno 60-ak knjiga, dakle jedna po obitelji, ako ima iz iste obitelji dvoje, troje, podijelite tu knjigu, mislim da ima dovoljno i evo sada kad kažemo amen, neće biti ono tko prvi, nego svi ćete moći dobiti tu poklon knjigu. Pa evo, Bogu zahvaljujemo za ovaj susret, za snažnu riječ, a otvorenih srca, otvorenog duha dolazimo svakako i u petak na molitvu i sve što je u međuvremenu, ali u nedjelju da Pentekost za rođendan crkve, jel da, nećemo praviti torte ili kolače, ili ako pravite možete to, ali to ne očekujemo, nego želimo prinijeti sebe kao žrtvu živu, svetu, Bogu, ugodnu i otvorena duha, onda ispuniti se Duhom Svetim, slaviti Boga i biti još bolji kršćani, Kristovi ambasadori. Mir Boži i vidimo se prvom sljedećom prigodom. A sada možete doći do knjige.